Dobro večer, dobrodošli u Newsflash glasa Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti. Američki senat za sada je odbio raspravljati o reformi financijskog sektora. U međuvremenu na Capitol Hillu svjedoči direktor Goldman Sachs. Optužbe protiv Goldman Sachsa su eksplozivne. Demokratski senator Carl Levin kaže da je ta financijska kuća zaradila milijarde dolara profita igrajući na kartu propasti tržišta nekretnina, te da je nakon toga zavarala klijente i američku javnost o svojoj ulozi. U svezi s Goldman Sachsom neobično je da su se oni 2007. godine kladili protiv tržišta nekretnina i da su izvukli veliki profit dok su ljudi gubili kuće. Direktor Goldman Sachsa Lloyd Blankfein kaže da to nije točno. U svjedočenju u Senatu Blankfein je rekao da je tijekom dvije godine financijske krize Goldman Sachs sveukupno poslovao u pozitivi, ali da je izgubio oko milijardu i 200 milijuna dolara od financijskih aktivnosti na tržištu nekretnina. Američka vlada tužila je Goldman Sachs zbog financijskih malverzacija. Ova tvrtka nije naviknuta da je država tuži, vjeruje se da se radi o najuspješnijoj investicijskoj banci u povijesti koja ima izvanredne političke veze. Direktori Goldman Sachsa služili su kao ministri financija u demokratskim i republikanskim vladama, bili su predstojnici ureda predsjednika, senatori i guverneri. Goldman Sachs daje financijske donacije objema strankama, više demokratima. U proteklih 20 godina ova je tvrtka donirala političarima 31 milijun dolara. Direktor Goldman Sachsa danas je zahvalio za 10 milijardi dolara koje je tvrtka dobila u ime sanacije na vrhuncu financijske krize. 8 mjeseci kasnije, Goldman Sachs vratio je vladi taj novac uz dodatne gotovo 2 milijarde dolara kamata. Sad idemo u Arizonu gdje se intenzivira debata oko kontroverznog novog imigracijskog zakona. Protivnici tog zakona diljem Sjedinjenih Država pozivaju na bojkot roba i turizma Arizone. Našavši se na udaru kritika zbog spornog imigracijskog zakona, republikanska guvernerka Arizone Jen Brewer napala je predsjednika Obamu koji je kontroverzni zakon ocijenio pogrešnim. Novi zakon kaže da će policija među ostalim moći zaustavljati svakoga za koga povjeruju da je ilegalni imigrant te tražiti dokaz o useljeničkom statusu. Senator iz Arizone John McCain, koji vodi kampanju za novi mandat u Senatu, također je kritizirao predsjednika Obamu. Činjenica je da naše granice nisu dovoljno osigurane. To je odgovornost savezne vlade i to nije učinjeno. U međuvremenu zabilježen je prvi čin vandalizma. Na zgradi parlamenta Arizone netko je skašenim grahom nacrtao nacističku svastiku. Demokratski političari diljem zemlje poručuju, ono što se dogodilo u Arizoni slično je onome što se dogodilo u nacističkoj Njemačkoj. Televizija ABC prikazala je video snimak na kojem se vidi kako se 23-godišnji Nigerijac Umar Faruk Abdul Mutalab uvježbava u terorističkom kampu Al-Kaide u Jemenu. Nigerijac je na Božić htio srušiti američki zrakoplov s eksplozivom skrivenim u donjem rublju. Na snimku se vidi njegova oproštena poruka pred planirani samoubilački napad. No od najvećeg zanimanja američkih vlasti bit će ljudi koji su se uvježbavali s Abdul Mutalabom, kaže bivši savjetnik za protuterorizam u Bijeloj kući Richard Clark. Izgleda da američka vlada zna lokaciju ovog kampa, jer se na snimku vidi bespilotna letjelica koju članovi Al-Kaide pokušavaju srušiti, ali bez uspjeha. Kad se male ruke slože, sve se može, sve se može. Tako ide pjesma, a sad ćemo vidjeti što se sve može kad se debeli čekovi slože. Natpis Hollywood, simbol Kalifornije, Los Angelesa i filmskog svijeta, spašen je od urbanog razvitka koji je zaprijetio njegovim uklanjanjem. Naime, zemljište na kojem se nalazi natpis našlo se na meti graditelja i trebalo je prikupiti 12,5 milijuna dolara za spas čuvenog natpisa. Napore za očuvanje natpisa Hollywood koordinirao je guverner Kalifornije Arnold Schwarzenegger. Hollywood je bio dobar prema meni. Pretvorio me u akcijskog junaka i kad sam čuo da je natpis u opasnosti, učinio sam ono što Terminator treba učiniti, a to je krenuti u akciju. Donirani čekovi pristigli su sa svih strana iz svih 50 američkih saveznih država, iz 10 stranih zemalja, zatim od niza tvrtki, te poznatih osoba poput Stevena Spielberga ili Toma Hanksa. Posljednja sredstva u fond, 900 tisuća dolara, donirao je utemeljitelj Playboya Hugh Hefner. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Ugodna večer i doviđenja.